11. kolo treće nogometne lige Zapad ponudilo nam je 5 utakmica, a dvije, one Buja i Pomorca te Halobjana i Uljanika, odgođene su uslijed nemogućih uvjeta za igru. Tako su od istarskih predstavnika odigrali Rudari, koji su ponovno postigli 6 pogodaka, ovo puta Crikvenici, nakon što su isto napravili Pazinki. Upravo je Pazinka slavila 2-0 u istarskom derbiju protiv Medulina. Remi s jednim golom na svakoj strani upisali su Rovinježi protiv Senjana. Od ostalih utakmica Kraljevica je s minimalnih 1-0 pobijedila Napred, a Vinodol je s 2-0 bio bolji od Cresa. Na tablici su brodograditelji prvi s 27 bodova uz utakmicu manje, Kanarinci slijede s 2 boda manje, dok Vinodol ima 22 boda. Neha je četvrta momčad prvenstva, a slijede Pazinka, Cres, Kraljevica i Pomorac, između kojih je samo 3 boda razlike, uz to što Pomorac ima i utakmicu manje. Rudari su se popeli na 9. mjesto sa 12 bodova, a slijedi Halubjan sa bodom manje. 10 bodova imaju Naprijed i Buje, a posljednje dvije momčadi su i dalje Medulin i Crikvenica. Juričić nastavlja s odličnim igrama, sada je ovaj sjajni napadač Rudara stigao do prvog mjesta sa 9 golova. 2 manje zabili su Matković iz Pomorca te Tomac iz Nehaja. 6 pogodaka postigli su Buršić, Dedić i Simeunović. Iduće kolo na rasporedu je ovog vikenda. Rovinci će nakon remija u prošlom kolu ovog puta otići u Cres, dok će brodograditelji igrati derbi kola jer dolazi treće plasirani Vinodol. Može li do pobjede doći Pazinka protiv Halobjana, odnosno Medulinu gostima kod Crikvenice? Labinjani imaju težak zadatak na gostovanju u Hreljinu, a slično čeka i Buje jer dolazi raspoložena Kraljevica. Zaključno, u susjednoj županiji susreću se Pomorac i Senjski Nehaj. Nogometnom scenom u Istri odjeknula je vijest prošlog kola da su Rudari na gostovanju u središtu županije zabili čak 6 golova odličnoj momčadi Pazinke. A zlobnici su rekli da se to više ne može dogoditi, no eto Labinjana još jednom na stazama 6 pogodaka, ovog puta to je na svojoj koži osjetila ekipa iz Crikvenice. Prvi su put zeleno-crni zaprijetili već na samom početku utakmice. Stepčić je primio loptu na 20 metara od gola i gurno lijevo za Martića, koji u trku pogađa stativu. Ali je zato više sreće bilo u idućem napadu 2 minute kasnije. Prodor po lijevoj strani, desni bek Crikvenice vraća za vratara Božičkovića, koji ispucava loptu Juričića za njegov prvi gol na susretu. Na prvu šansu gostiju čekali smo 20 minuta utakmice. Pokušaj sa ruba kaznenog prostora nije ozbiljno ugrozio domaćeg vratara. 2 minute kasnije, svoje sreću dalekometnim pokušajem okušao Starčević, no rezultat ostaje isti. I onda sjajnu akciju igraju Rudari i to ponovno po lijevoj strani terena. Oliveira se spustio po loptu i prosjedio ju za Licula, koji fantastično povećava na 3-0 u 22. minuti susreta. Mogao je domaćin i povećati vodstvo nakon ovog odličnog ubacivanja na drugu stativu, spustio Juričić, ali Božičković sjajno reagira na udarac iz blizine. Do kraja poluvremena upisali smo još jedan pogodak. Labinjani su promijenili stranu, a tamo Juričić probio obranu i u malonogometnoj akciji dodao za Oliveiru, koji je postavio rezultat 3-0. Nastavak dvoboja ponudio je preznju igru s obje strane, sve dok se ponovno nije otvorila lijeva strana. Nakon ubacivanja u 16-terac, ponovno sam bio je Oliveira, koji lijepo prima i zabija za 4-0. Igralo se potom samo 8 minuta kada pišemo novi zgoditak. Pao Juričić primio je loptu s igračem na leđima, savršeno se okrenuo i još jednom poentirao. Konačan rezultat postavljen je u 72. minuti, Pao Juričić stigao je tako do hat-trika nakon flipera pred golom Crikvenice. Time smo došli do kraja utakmice i treće uzastopne pobjede domaćina, koji iduće kolo gostuju u Hreljinu. Crikvenica je pak posljednja momčad prvenstva, a priliku za izlazak iz neugodne zone ispadanja imat će protiv Medulina na svom terenu. Nakon prošlotjednog visokog poraza od Rudara na svom terenu, nogometaši Pazinke doputovali su na sam jug poluotoka na još jedan istarski derbi.
Medulinci dalje pamte odličnu prezentaciju protiv Cresa u devetom kolu, pa su se s pravom nadali novim bodovima na svom kontu, međutim gosti su ipak bili uspješni i kući odnijeli puni pljen. Nije dugo trebalo čekati na pogodak. Doduše, ovakvom se nisu nadali Medulinci, koji su Pazinki dali prednost autogolom Krizmanića u četvrtoj minuti susreta, pa na pomalo nevjerojatan način. Žuto-crni su potom krenuli u napad, pa prvu pravu priliku pišemo iz slobodnog udarca, zaprijetio je Lekaj, lako to brani Mendiković kod plave legije. Uslijedio je period pritiska gostiju, a mi u takvoj situaciji pišemo priliku nakon ubacivanja na drugu stativu, nedostalo je preciznosti u ovoj šansi. Niti Medulinci nisu bili bezopasni. Kombinatorika u 16-tercu gostiju završila je paradom Mendikovića, koji se u uvodnom dijelu prometnuo u prvo ime ovog susreta. Da je tome doista tako potvrđuje i ovaj udarac glavom kojeg vrhom rukavice još jednom brani Mendiković. Do kraja poluvremena vidjeli smo i ovaj dalekometni pokušaj Medulina, ali udarac nije pogodio okvir gola. Domaćin je bolje otvorio nastavak utakmice, igralo se na lijevoj polovici terena, Brizić ubacuje, lopta se odbija u for za napadača Medulina koji pogađa mrežu s vanjske strane. Pitanje pobjednika u 70. minuti riješio Mauro Matika nakon ubacivanja iz kuta i loše reakcije domaće obrane. Pazinka je težila zabijanju još jednog zgoditka, a najbliže tome bila je nekoliko minuta kasnije ovim pokušajem iz daljine koje je završio pored gola. Do kraja utakmice vidjeli smo najbolju priliku Medulina na utakmici, ali niti ovaj prodor po desnoj strani nije urodio plodom. Bilo je to sve od dvoboja, Pazinka je kući odnijela 3 boda, a u narednom kolu dolazi im u goste momčad Haubjana. Medulinci će ovog vikenda na zahtjevno gostovanje u Crikvenicu. Jedanaesto kolo četvrte nogometne lige skupine Rijeka bilo je polovično uspješno za istarske klubove. U Magi je uz pogotke Babića i Manića stigao do pobjede protiv Novalje, a veliku pobjedu ostvarila je momčad Banjola, koja je lideru iz Omišlja nanijela prvi poraz uz rezultat 2:3. Funtanjani se nisu dobro proveli na Balinovcu, bez iskusnog veznjaka Josipa Ciglara koji je pocrvenio u remiju sa Omišljanima, momčad Funtana je pala pod naletom Nikole Buluma koji je zabio sva 3 gola. Mladost iz Fažane je pak u derbiju začelju u Lovranu ostvarila 2. uzastupnu pobjedu s rezultatom 2:0, ali je zato Žminj pao na Graščini gdje je Klana iskoristila brojne žminjske promašaje. Od utakmica u susjednoj županiji odigrala se jedino ona između Dragi i Otočca koja je završila 2:2, a spomenimo i kako se dvoboj Lokomotive i Borca nije održao te je odgođen za neki drugi put. Lider iz Omišlja je porazom od Banjola smanjio prednost pred Umagom koji je sada na 2. mjestu uz 2 boda za ostatka. Upravo su Banjole na 3. poziciji sa 23 boda, dok su Novalja i Lokomotiva skupile 19 bodova. Funtana ima 18 bodova, Otočac bod manje, a sredinu tablice drže Borac sa 13, te Gospić, Draga i Klana sa 12 bodova. Posljednje 3 ekipe su Žminj sa 10 bodova, Mlado sa 9, te Lovran sa samo 1 bodom. Na listi strelaca vodi Ahmad Šarbin iz Omišlja s 3 gola prednosti ispred kolege iz napada Domagoja Prtenjače. Pičuljan iz Lokomotive ima 9 zgoditaka, dok su Čačić i Lepinjica zabili svatko po 8 golova. Dvanaesto kolo četvrte nogometne lige skupine Rijeka otvaramo dvobojem Žminja koji odlazi na gostovanje u Bakar kod 8. ekipe prvenstva. Mladost će do 3. pobjede u nizu pokušati doći protiv 3 boda udaljene Klane, a Funtana se u izravnom prijenosu na ovom YouTube kanalu vraća utakmicom protiv Fenjeraša Lovrana. I Banjole ćete imati priliku gledati uživo putem ovog YouTube kanala, dolaze igrači Gospića. Umag lovi lidersku poziciju, a to će pokušati pobjedom protiv 10. plasirane Drage. Od ostalih utakmica Otočac će ugostiti lidera iz Omišlja, dok Novalja putuje kod Lokomotive u Rijeku. Zanimljivo je ovog vikenda bilo u najvišem rangu županijskog natjecanja u kojem smo opisali 3 pobjede gostiju, 1 remi te 3 pobjede domaćina. Marčana je pokerom golova uz tek 1 primljeni pobjedila igrače Velog Vrha, dok je petarda golova pala u Grabrima, tamošnji Montić nije mogao parirati raspoloženim igračima Potpična. Derbi kola odigrani na Fortinu, Bilobrh, Kontošić i Kolić bili su strelci u pobjedi Ližnjana od 3:0 nad Istrom iz Pule.
Isti rezultat završio je i na Suhači, dva puta Vuzem i jedan Doblanović zaslužni su za trobod protiv Vrsara. Robert Brajković je pak bio jedini strijelac u utakmici Dajli Vodnjana, dok je Mladost na svom terenu izgubila od raspoložene momčadi Štinjana sa 1:3. Pregled kola završit ćemo jedinim remijem bez golova, ni Rabac ni Iskra tako nisu zabili u utakmici sa 10 žutih i jednim crvenim kartonom. Na tablici prvenstva prvi Ližnjan sa 24 boda iz 11 utakmica, a slijede ga Štinjan i Dajla sa 2 boda manje na drugom i trećem mjestu. Donedavni lider Istra iz Pule sada je na četvrtom mjestu sa 21 bodom, dok su Marčana i Iskra skupili 20 bodova. Smoljanci Sloboda drže 7. poziciju, Vodnjan je na 8. dok je Vrsar 9. momčad prvenstva. Na okruglom 10. mjestu sa 13 bodova je Mladost, Potpičan ima 10 bodova i nalazi se na 11. poziciji, dok su posljednje tri ekipe Veli Vrh, Rabac i Montić. Trešnjić je zabio u ovom kolu pa sada ima 14 golova i bježi Kontošiću iz Ližnjana za 6 goditaka. Na trećem su mjestu Birkić i Šnur iz Marčane, Sić iz Vonjana i Urošević iz Ližnjana. Iduće 12. kolo na rasporedu je ovog vikenda, a igraju ga Veli Vrh i Iskra na Tivoliju, odnosno Štinjan i Rabac na Fortinu. Vodnjan će nakon poraza od Dajla ugostiti momčad Mladosti iz Rovinjskog Sela, dok će upravo Dajla otići na uvijek zahtjevno gostovanje u Vrsar. Šaraja će biti poprište derbija kola, u goste kod lidera iz Ližnjana dolaze sa Vicentini. Dubrova će također gledati važan susret između Potpična i Istre iz Pule, a kolo zaključujemo najavom Marčane i Fenjeraša iz Montića. Marčana je u ovu sezonu ušla poprilično dobro pa je dosadašnji skor vrlo pozitivan uz tek jedan poraz te samo 4 boda za ostatka za vodećom momčadi prvenstva. S druge strane Veli Vrh igra dobro, ali dojam je da nedostaje još mali korak da se ova odlična momčad približi gornjem dijelu tablice. U ovom je dvoboju Marčana iskoristila upravo sve greške i stigla do zaslužene pobjede. Odmah u prvoj minuti prva šansa crvenih. Zaprijetio je Braus, nakon glavometa udarac prolazi iznad gola. Samo 2 minute se igralo, Marčana je nastavila pritiskati, Birkić je navukao na sebe nekoliko igrača, Zovko u nastavku brani, no spomenuti vratar nije uspio ukrotiti udarac Dragišića za 1:0. Na novu priliku čekali smo 15 minuta, pojavio se tada Andrija Šnur, a u situaciji 1:1 kao pobjednik izlazi Zovko. Nije se igrala niti puna minuta kada su gledatelji vidjeli novi pogodak. Bahor je iskoristio fantastično ubacivanje i kao najviši u skoku zatresao mrežu Velog Vrha. Ipak nadu gostima daje David Bajramović 5 minuta poslije, kada iz blizine Matira Pletikosa Veli Vrh se mogao potpuno vratiti u utakmicu preko naranđaste šestice koja je testirala spremnost domaćeg radara udarcem iz daljine. Ali Marčana se nakon kratkotrajnog pritiska potpuno oslobodila i u mirno more odvela završetak prvo poluvremena s goditukom Bajramovića nakon greške gostujuće obrane. Drugi dio bolje otvara Veli Vrh. Slobodni udarac, Maras ubacuje, a Gunjača tuče nakon odbijanca, rezultat se nije promijenio. Ali je zato mrežu zatresao Šnur za, pokazat će se kasnije, zadnji pogodak na susretu. Odlično su kontru ovdje odigrali domaći igrači. Do kraja dvoboja isti igrač zaprijetio i nakon lijepe varke u kaznenom prostoru gostiju, a lopta prolazi iznad prečke. Marčana je tako upisala treću pobjedu u nizu, dok je Veli Vrh ostao na 8 bodova. Iduće kolo, Marčanci će igrati lokalni derbi protiv Montića, dok će Veli Vrh na Tivoliju ugostiti momčad Iskre. Utakmica koja je s pravom zainteresirala nogometnu javnost i ova između sa Vicentina i Vrsarana na Suhači u sklopu 11. kola prve županijske nogometne lige. Poznata je sjajna igra ekipe Drage Kolića na domaćem terenu, no svakako je poznata i srčanost gostujućih igrača koji su to pokazali više puta ove sezone. Ipak sreća i spretnost bila je na strani domaćina koju je u konačnici zasluženo slavio. A mi ćemo izvještaj otvoriti prvom šansom gosti u 9. minuti. Štifanić ubacuje kako samo on zna, a Furlanić u trku skida loptu s noge i čuva svoj gol od pogotka bijeloplavih. Smoljanci su zaprijetili 6 minuta kasnije preko Matije Mišana, ali manja koncentracija spasio je gol Vrsara.
Na prvi udarac u okviru od strane gostiju čekali smo skoro pola sata igre. Zaprijetio je tada ove sezone odlični Simić nakon greške domaće obrane, ali puca ravno u vratara. 5 minuta kasnije vidimo i prvi gol. Ubacivanje rukom, obrana Vrsara loše reagira u fazi iznošenja lopte, a to koristi Doblanović za 1-0. Do predaha smo vidjeli još jedan pogodak koji je ipak poništen zbog prekršaja na Stipanovu. Drugi dio domaćin je dodao brzinu i kreativnost svojoj igri, pa Matija Mišan odmah na otvaranju bilježi novu priliku koja završava iznad gola. Isti igrač je nešto kasnije bio puno bliži pogotku kada je pogodio okvir gola, a Stipanov uz malo poteškoća ipak hvata loptu. Gosti su potom zaradili priliku za potpuni povratak u utakmicu, pokušaj iz ovog slobodnog udarca, Ljubomir Simić niti ovog puta ne može savladati Tomišića. 4 minute kasnije zanimljivu situaciju vidjeli smo preko Matije Mišana koji odlično štopa i puca, a loptu sa linije čisti gostujuća obrana. Na poluvremenu je u igru ušao Antonio Vuzem, a upravo je to u potpunosti presudilo za domaćina. Isti igrač svoj je prvi pogodak zabio u 75. Ivan Naumov svoje momčadi mogao podariti pogodak 3 minute kasnije kao najviši skoku, Tomišić još jednom neprelazan. Igrao se tada otvoreno garda, a to najbolje koristi Vuzem svojim drugim zgoditkom na utakmici i točkom na i ovog dvoboja. Priliku za počasni pogodak do kraja utakmice nije iskoristio niti Marunica duboko u sudačkoj nadoknadi. 3 gola domaćina za njihovo 7. mjesto na tablici i zaostatak od 5 bodova za vodećim Ližnjanom. U idućem kolu momčad Drage Kolića igra derbi kola upravo protiv lidera, dok će Vrsar na svom terenu dočekati raspoloženu momčad Dajle. Pogled na tablicu otkriva da su mladosti iz Rovinjskog Sela i Štinjan upisali u posljednje 3 utakmice po 2 pobjede i 1 poraz. Upravo zbog toga očekivala se tvrda utakmica, osobito zbog činjenice da oba kluba igraju taktički odlično ove sezone i svoju igru temelje na brzim tranzicijama. Na prvu šansu čekali smo 15 minuta susreta, a onda je Jelenić pokušao iskoristiti lijepu polukontru i varku u lijevu stranu, no trese se mreža s vanjske strane. Isti igrač zaprijetio je 2 minute kasnije nakon ubacivanja iz kornera, a lopta niti ovog puta ne pogađa okvir gola. Mladost je konsolidirala svoje redove i nakon pola sata igre upisala priliku iz brzo izvedenog kornera, loptu sigurno hvata Ivan Dragun. Najbolji strijelac lige bio je nekoliko minuta kasnije u prilici zabiti snažnim prizemnim udarcem, veliku obranu pišemo Dominiku Arnošu. Drugi dio dvoboja potpuno otvorio utakmicu, a gol upisujemo odmah na startu u 48. minuti. Mrežu je sjajno zatresao upravo Frane Jelenić, kojem je 3. pokušaj ipak bio sretan. U strelce se mogu upisati i Trešnić 10 minuta kasnije nakon greške domaće obrane. Arnoš pokazuje sve svoje kvalitete i čuva mrežu. Međutim, Arnoš je ipak bio savladan od strane Trešnića minutu kasnije, a golu je još jednom kumovala loša reakcija obrane mladosti. Na 3-0 Trešnić je povećao nakon odlično odigrane polukontre, ništa u ovoj prilici nije mogla obrana mladosti. Igrala se potom 68. minuta, Bajram Čeranić ruši Filipa Tijanija, a glavni arbitar utakmice pokazuje na bijelu točku. To na najbolji mogući način koristi Gjurkinovski i postavlja konačan rezultat Mladost 1, Štinjan 3. Bilo je to sve od ovog dvoboja, u idućem kolu Štinjanci na svom terenu dočekuju momčad Rapca, dok će Mladost na neugodno gostovanje u Vodnjan kod istoimene momčadi. Rabac je u sklopu 11. kola najvišeg ranga županjskog natjecanja na svojoj maslinici dočekao ekipu Fatusa Hođe, koja je u posljednje 4 utakmice upisala po 2 poraza i 2 pobjede. Takav omjer bodova gostima je donio sredinu tablice, dok je domaćin u utakmicu ušao s donjeg dijela ljestvice. I jedni i drugi stoga su težili bodovima, koji su se u konačnici podijelili bez zabijenih golova. Prvo poluvrijeme pripalo je gostima, a mi ćemo odmah otvoriti dvoboj ovim pokušajem s lijeve strane, kojeg je Katičić na vratima Rapca samo hladno ispratio pored gola. Van okvira gola završila je i ova velika prilika Istre nakon ubacivanja iz prekida, igrač gostiju nije uspio preciznije pogoditi. Nastavljamo dalje na polovici Rapca, nekoliko minuta kasnije uslijedio je i ovaj pokušaj slobodnog udarca, koji je još jednom završio u gol autu. Kratko buđenje domaćina u prvom dijelu vidjeli smo u ovoj šansi iz 20 metara, no Osmić mirno hvata ovu loptu i na odmor se odlazi bez pogodaka.
Ako je prvi dio pripao gostima, drugi dio definitivno pripao probuđenom domaćinu. Da Silva je tako pokušao prebaciti Osmića, no prebacio je cijeli gol. Zaprijetio je potom De Souza, a lopta je srećom po goste zastao u blatu, nakon čega čisti obrana Iskre. De Souza je još jednom gurnutu priliku po lijevoj strani, a rezultat je još jednom bio isti. U ovom trenutku gledatelji nisu bili sigurni gledaju li nogomet ili vaterpolo. Najzanimljiviji dio utakmice, ako se tako nažalost može nazvati, bio je crveni karton Ibrahimovskog u 93. minuti utakmice, a ušao u igru u 87. Bilo je to sve od ovog dvoboja, utakmica nabijena nervozom, što je rezultiralo sa 9 žutih kartona i jednim crvenim. U idućem kolu nadamo se mirnijem tonu Rapca na gostovanju na Fortinu protiv Štinjana, kao i Iskre u susretu protiv Velog Vrha na Tivoliju. Sve su oči istarskog nogometa prošlog vikenda bile uprte na Fortin, gdje su se sučelila dva, po mnogima, najveća konkurenta za jesenski naslov prvaka. Istra iz Pula bila je vodeća momčad prvenstva dobar dio natjecanja, ali Ližnjan se sjajnim igrama probio na prvo mjesto, pa se s pravom očekivala odlična utakmica. Istra je prva zaprijetila, lopta je išla na lijevu stranu, a domaći napadač pogodio stativu u prilici koju je teško ocijeniti radi li se u udarcu ili neuspješnom ubacivanju. Ližnjan je uzvratio iz slobodnog udarca, Licardo je ubacio, a ishod gužve u 16-tercu je bila odlična intervencija vratara Mahmutovića. Licardo i Balde odigrali su nekoliko minuta kasnije sjajnu kombinaciju, vidjeli smo tu i protrčavanje u prostor i piruetu, a u konačnici mreža se zatresla, ali s vanjske strane. I onda je bljesnuo gol Ližnjana. Još se jednom išlo preko lijeve strane terena, a obrana Istre ostala je ukopana nakon što je lopta došla do Bilobrka koji zabija za 1-0. Istra se pokušala brzo vratiti utakmicu iz prekida, no čisti to lako zadnja linija bijelo-plavih. Drugi dio gosti su otvorili pokušajem iz odlično odigrane polukontre, a veliku obranu pišemo Mahmutoviću. Nastavio se pritisak, ovog puta vidjeli smo odličan dalekometni udarac, no Mahmutović pokazuje zašto je jedan od najboljih vratara ove lige. Treća sreća ipak pomazila goste. Ubacivanje na prvu stativu, a potpuno sam Kontošić glavom zabija pod prečku za povećanje vodstva. Sve su karte potom bacili iz Istre u napad. Oštro ubacivanje i pokušaj iz blizine, Percan siguran na svom golu. Još je jednom vratar Ližnjana natjera na intervenciju te izlazi kao pobjednik u ovom pokušaju zeleno-žutih. Ma ne možeš, vjerovati. Selimo na desnu polovicu, Ližnjan je odigrao polu kontru, ali u nastavku akcije lopta prolazi tik u samu vratnicu. Do gola je mogao i Licardo, Mahmutović još jednom na pravom mjestu otklanja opasnost. Konačnih Istra Pula 0, Ližnjan 3 u 80. minuti postavlja Andreja Kolić nakon okomito prodora prema domaćim vratima. Velika pobjeda Ližnjanaca donijela im je 24. bod i drugu pobjedu u nizu, a hoće li doći i do treće vidjet ćemo ovog vikenda u još jednom derbiju protiv 5 bodova udaljenijih Smoljanci Sloboda. Istra Pula je u mini krizi, jedan bod u zadnje tri utakmice. Na staze pobjeda mogu se vratiti u idućoj utakmici protiv Potpična. Drugi rang županijskog natjecanja odigran je prošlog vikenda u teškim vremenskim uvjetima, a u takvoj situaciji vidjeli smo 17 pogodaka u 6 završenih dvoboja. Utakmica Arne Peruški Valdebeka odgođena je za 3. prosinca, dok je utakmica Petrovije i Istra i Stara odlučena jedinim pogodkom Šabanovića u 86. minuti susreta. Vižinada je pokisla od golova Kanfanara uz hat-trick Zrablića za visokih 0:5. Zahtjevnu utakmicu vidjeli smo u Svetom Petru u šumi, gdje je Peroj na pogon dvojice Kraljevića uzeo 3 boda protiv Purisa. Buzet je također slavio, završilo je 2:0 protiv Momjana, a istim rezultatom Višnjan je slavio protiv Abadona uz 2 gola Gianluke Banka. Kašteliri Labinci su uz poker golova ispratili sa svog terena momčad Brtonigle Nova Vas. Spomenimo i kako se jučer odigrala zaostala utakmica 9. kola između Istre i Stare Valdebeka, završilo je 3-3, a zanimljivo je da je domaćin sve golove zabio u sudačkoj nadoknadi prvog i drugog dijela utakmice. U
Feroe je i dalje na prvom mjestu s 23 boda, a u stopu prate Višnjan s bodom manje, te Kanfanar na trećem mjestu uz 2 boda manje od lidera. 17 bodova upisali su Arne Peruški, Petrovija i Istra i Stara, Kaštelir Labinci 14, dok su od 8. do 10. mjesta 3 kluba sa po 13 bodova. To su Valbandon, Vižinada i Buzet, uz napomenu da Vižinada ima utakmicu manje. Brton Iglanova Vaz drži 11. poziciju, Valdebeki na 12. mjestu sa 12 bodova, dok su posljednje dvije momčadi Puris i Momjan. Perojski Vučetić upisao je 13 pogodaka, a sve mu je bliže i Banku iz Višnjana sa 11 gubitaka. Još se jedan igrač Peroja, Matija Kraljević, našao na ovoj listi uz 10 golova, dok jedan manje ima Zgrablić iz Kanfanara, koji je do ove brojke stigao hat-trikom u prošlom kolu. U idućem kolu Valdebek će na svom terenu igrati protiv Brton Iglanova Vas, a drugoplasirani Višnjan dočekuje Kaštelir Labince. Posljednja momčad prvenstva igraće protiv osmoplasiranog Valbandona, dok će Buzet otputovati u Sveti Petar u šumu. Derbi kola igraju trećeplasirani Kanfanar i lider iz Peroja, a razlika između ova dva kluba je samo 2 boda. Uvijek golovima atraktivna treća županijska nogometna liga Skupine Sjever i ovog je vikenda pokazala svoju čar. Na Novigradskom Lacu su u subotu igrali domaćin i Livade. Na kraju je okončano 4-0, a bilo bi više da na golu gostiju nije bio raspoloženi Adriano Stipanov. No, Delić, Kapular, Fabijančić i Trogorlić upisali su se u strijelce za konačnik 4-0. Utakmicu Babićima, usprkos visokoj pobjedi domaćina, obilježio je požar. Naime, utakmica je bila prekinuta zbog toga što je sucu utakmice, vjerojatno zbog unutarnjih instalacija, u požar buknuo auto. Inače, Babići su pobijedili 7-0 golovima Radina, Popovića, Bartolića, Vorfija i Štokovca. Marošići su ugostili Galeb, na kraju pobjeda gostiju od 1:3. Na tablici prvenstva i dalje su prvi Novigrađani sa 23 boda iz 9 utakmica, pa bježe Babićima na drugom mjestu za 5 bodova i utakmicu više. Galeb je stigao do 15 bodova, isto koliko imaju i Marošići na poziciji ispod. Livade također prijete, imaju 12 bodova i znatno su se udaljile od posljednje dvije ekipe na tablici, to su Mojava sa 3 te Grožnjan Opretalj sa 0 bodova. Prpić iz Novigrada predvodi ovu tablicu sa 12 pogodaka, jednim više od klubskog kolege Kapulara. 2 pogodka manje zabio je Radin iz Babići, dok su 6 golova utrpali Đurđević i Mijatović iz Marušići te Nesimi iz Galeba. Posljednje kolo jesenskog dijela prvenstva donosi nam sraz kojeg su mnogi jedva čekali, a radi se o utakmici drugoplasiranih Babića i lidera Novigrada. Pobjedom bi se domaćin u potpunosti približio prvoplasiranoj momčadi prvenstva i ako pobjedi u zaostaloj utakmici osvojio titulu jesenskog prvaka. Fenjeraš iz Grožnjana na svom će terenu ugostiti pretposljednju Mojelu, pa će ovaj derbi začelja dati odgovor na pitanje mogu li Grožnjanci doći do prve pobjede prije jesenske stanke. Za kraj, utakmica trećeplasiranog Galeba ili Vada, a može li Nesimi zabiti toliko da postane prvi topnik lige, vidjet ćemo u idućem korneru za 7 dana. Najniži rang županijskog natjecanja Skupine Jug pružio je dvoboje pretposljednje kola jesenskog dijela prvenstva. Kolo su u subotu na igralištu Šišana otvorili istoimeni domaćin i lider Cement. Gosti su još jednom pokazali zašto su jesenski prvak. Peruško u 29. Miskić u 49. i Karlovčec u 80. minuti za još jedno slavlje u kojem je mreža ponajboljeg vratara u ligi Edija Frankovića ostala netaknuta. Snašićani su u Raši poveli u 39. minuti preko Mikleuša. Međutim, raške trupe u posljednjih pola sata dolaze do 4-1. Golove su postigli trostruki strijelac Miljković i Mulavdić. Popodne je, zbog odgode Plomine Manjadvorci, odigrana samo jedna utakmica. Saša Stepčić doveo je Nedešćane u vodstvu Galižani za koju Riđić i Takač donose preokret i 2-1 na poluvremenu. Ipak Jedinstvo Mladinac u nastavku preokreće na 2-3. Dva je pogotka postigao njihov junak Nino Peršić. Na tablici prvenstva Cement i dalje 100% uz tek 2 primljena pogotka. 19 bodova na drugom mjestu ima Raša, dok je Barban uz 2 utakmice manje na trećem mjestu i ima 13 bodova. Bod manje imaju dvije ekipe, to su Jedinstvo Mladinac i Polet. Plomin je 6., Manjadvorci 7., dok su posljednje dvije momčadi Galižana i Šišan.
Miljković, Matulja i Mulovdić, sve redom igrači Raše, zauzeli su prva tri mjesta, a ukupno su zabili 26 pogodaka. Na četvrtom su mjestu Benazić iz Jedinstva Omladinac i Miskić iz Cementa. Treća županijska nogometna liga skupine Jug stigla je do posljednjeg kola jesenskog dijela prvenstva. Momčad Smrzlice posebno je po tome što nakon 7 utakmica ima gol razliku 9-7, dakle i u Viškovićima treba očekivati tvrdu utakmicu. Barbancima nedostaje veznjak Kalčić, a Cement je definitivno u ulozi favorita, pogotovo nakon 9 pobjeda. Dan ranije, u subotu, kolo u 13.30 otvaraju Manja dvorci i Galižana. Momčadi su to iz donjeg doma ljestvice, te je teško reći što očekivati, ali recimo da su domaći u blagoj prednosti. Nedešćani su u dobrom ritmu, imaju 5 utakmica bez poraza, te im sada preostaje za odigrati 2 utakmice protiv Šišana. Za kraj, u nedjelju od 13.30 igra se lokalni derbi Labinštine u Snašićima. Polet i Plomin momčadi su realno bez rezultatskog imperativa, dobro poznate po odličnom raspoloženju u svojim kadrovima. Zbog toga moglo bi ovo biti i ljepotica kola.